iz Katekizma Katoličke crkve broj 649. Sin vlastito uskrsnuće izvršuje snagom svoje božanske moći. Isus navješta kako treba da Sin čovječi mnogo pretrpi, umre i zatim da uskrsne, u aktivnom značenju te riječi. Drugdje on izričito tvrdi: ja polažem život svoj da ga opet uzmem, vlast imam položiti ga, vlast imam opet uzeti ga. Vjerujemo da je Isus umro i uskrsnuo. Apostoli će nastaviti okupljati njegove učenike i prenositi im svjedočanstvo Božje ljubavi prema ljudima. Za to poslanje oni moraju biti osposobljeni Duhom Svetim, kojega Isus i primjetljivo u njih udahnjuje. Ta vidljiva gesta udahnjivanja bila je potrebna apostolima da zamijete što im se daje, zapravo tko im se daje. Darom Duha Svetoga apostoli će imati ovlast opraštati grijehe. Naravno, ne svojom silom, niti svojom zaslugom, nego samo i isključivo Božjim darom. Sjetimo se kako su jednom prilikom farizeji ozbiljno prigovorili Isusu, koji je prije čuda ozdravljenja rekao bolesniku da mu se opraštaju grijesi. Kako opraštati grijehe može samo Bog. I danas je tako. U ispovjedi grijehe ne oprašta svećenik, nego sam Bog. A svećenik je posrednik tog opraštanja i Božji glasnogovornik, onome tko se ispovjedio što mu se dogodilo, da su mu grijesi oprošteni. Kod svih ukazanja uskrsli Isus pozdravlja nazočne riječima: mir vama. Kako taj mir živi u ljudima koji vjerom prihvate Isusovo uskrsnuće, jedinstveno nam svjedoče djela apostolska. U mnoštva onih što prigrliše vjeru, bijaše jedno srce i jedna duša. I ni jedan od njih nije svojim zvao ništa od onoga što je imao, nego im sve bijaše zajedničko.